Ljubitelji uređenja interijera godinu obično započinju posjetom njemačkom Kelnu. Tamo se održava prvi sajam vezan za uređenje interijera. Već se neko vrijeme govori o individualizmu koji je vladajući trend. Međutim, protekle je godine u Kelnu upravo individualizam pokazao svoje krajnje mogućnosti. Mješavina materijala, stilova i korištenje što više tkanina obilježilo je moderno uređenje interijera 2017. godine. Tkanine uvelike pomažu da interijer djeluje udobno. Udobnost je ta koja se posebno priželjkuje u spavačoj sobi. Visoka uzglavlja i kraljevski kreveti dodano su pojačani izborom materijala u koji su tapecirani. Slobodno možemo reći da je bogati baršun materijal koji se protekle godine na velika vrata vratio u naše interijere. Osim svjetski poznatih sajmova, posjetili smo i neke manje. Znatiželja nas je odvela u glavni grad prvog zapadnog susjeda. Ljubljanski sajam Dom vezan je većinom za gradnju. Na istoj površini kao zagrebačka Ambijenta privuče više izlagača, ali i dvostruko posjetitelja. Zastupljenost građevinskih tvrtki je velika, ali da ne bismo bili nekorektni, treba napomenuti da je Ambijenta posvećena prvenstveno namještaju. U svakom slučaju nije na odmet pratiti što se događa u susjednim zemljama s kojima se možemo uspoređivati, pa da informiranije sudimo o tome gdje smo u odnosu na njih. Vraćamo se svjetskim sajmovima. Osim Kelna, ljubitelji dizajna i uređenja interijera ne propuštaju Milano. I mi smo ga posjetili, a za stručan dio priče za komentar smo zamolili arhitekticu Gordanu Đerić. Primijetila je da dnevnim boravcima vladaju velike sjedeće garniture i jednostavnih oblika. Igra se postiže sa naslonima, leđnim naslonima, bočnim naslonima, leđnim naslonima sa jastucima koji su fiksni, pomični, pod raznim kutovima se postavljaju na garniture, a novost je da se gotovo sve garniture od ovih većih proizvođača imaju na leđima dodat stol koji je najčešće u materijalu od drveta i verala ili nekih folija, metalni stolovi koji služi kao pregrada prostora i kao dodatni mini radni stol. Individualnost koja se očituje u kombinaciji materijala, oblika i visina primjećuje se i u drugim komadima namještaja u dnevnom prostoru. Kao i u Kelnu, posebno su se isticali kreveti. Nego se cijeli taj zid iznad kreveta tretira kao uzglavlje. Opet su u pitanju različiti materijali, drvo, tekstil, različiti oblici, visine, širine, različite strukture, tako da cijeli taj zid opet djeluje kao kompozicija i kao umjetničko djelo u tom prostoru. Nakon Milana slijedi nekoliko mjeseci pauze, a nakon ljeta pratimo trendove iz Bolonje. Sajam keramike i kupaonskog namještaja svake godine donosi nove trendove. Keramika koja imitira drvo i cement sve se više povlači iz interijera. Apsolutni hit je keramika koja imitira mramor. Čini se da je 2017. godina velikog povratka luksuznih materijala u interijer. Apsolutna hit boja protekle godine bila zelena. U interijere ulazi kroz biljke, detalje, ali nije neuobičajeno ni da dominira interijerom. Opuštanje i uživanje definitivno vladaju domovima, tako da možemo najaviti svojevrstan povratak hedonizma u njih. I za kraj smo ostavili zagrebačku Ambijentu iz jednostavnog razloga što se održava najkasnije od svih nabrojenih sajmova. Svjetske trendove na njoj pokazali su nagrađivani hrvatski proizvođači. Tako je i Zagreb imao priliku vidjeti sustav modularnog namještaja Kubo, idealnog za male prostore, ali i vanjsku kuhinju Nota, nešto sasvim novo na tržištu. U 2017. predstavili smo i zanimljive teglice za cvijeće. U svakom slučaju, ne možemo reći da inovacija nedostaje. Nadamo se da će ih biti pregršt i u idućoj godini.